pozdravljam na večerašnjem predstavljanju novih knjiga našega sugrađanina, akademika Milorada Ničevića. Budući da se ovo predstavljanje organizira u okviru Matice Hrvatske, dakle jedne od temeljnih zapravo kulturnih institucija i u Republici Hrvatskoj, a tako je tomu i u gradu Osijeku, zamolit ću našega predsjednika da nam se prvi obrati. Evo, izvolite gospodine Završki. Poštovane dame i gospodo, hvala Milice. Doista mi je izuzetno zadovoljstvo i čast večeras biti s vama ovdje na predstavljanju dviju knjiga akademika Nikčevića, koji je doista kao osoba, kao čovjek, poveznica dviju kultura toliko bliskih jezično, kulturno, ako hoćete i fizički, a koje počesto u povijesti i nisu bile tako blizu. Danas, srećom, evo u ovoj našoj Europi, u zajednici pola milijarde ljudi, različitih kultura i puno jezika, a tako i malih i maleni poput naših, doista Hrvati i Crnogorci su postali ono što su uvijek i bili, bliski prijatelji, susjedi koji se jako dobro razumiju u svakom pogledu. Tako i večeras, eto, Matica Hrvatska, kao temeljna hrvatska, najstarija kulturna ustanova koja ove godine slavi 175 godina svog postojanja i promicanja hrvatskog identiteta, jezika i kulture, upravo taj svoj jezik, kulturu, identitet vidi i u suodnosu sa svojim susjedima. Prije svega onima najbližima i najbliskijima, a nema tako bliskih kao što su Crnogorci. Zato večeras ja posebno uživam, mislim da je i meni i svima vama drago biti ovdje u Osijeku i slušati o dvije nove knjige akademika Milorada Ničevića. Hvala. Besjeda profesora doktora znanosti Milorada Nikčevića na svečanoj sjednici Crnogorske Dukljanske akademije nauka i umjetnosti u Podgorici. Samobitnost dvaju naroda, Crne Gore i Hrvatske i njihove vjekovne kulture kao tekovine. Poštovane koleginice i kolege, dragi akademici, dame i gospodo. Veliki pisac i dramatičar malog irskog naroda George Bernard Shaw svojevremeno je zapisao da kulturni poslanici ljudskog duha zaslužuju svoj život onoliko koliko ga poklanjaju svom narodu, njegovom jeziku, književnosti, crkvi i kulturi. A oni djelatnici ljudskog duha koji nose osjećaj dviju domovina, poput samog Shawa i bengalskog pjesnika Rabindrata Tagorea, čiji duhovi lebde između malog irskog bengalskog naroda i njihove šire engleske i indijske domovine, zaslužuju dvostruki život jer ga poklanjaju kulturi i civilizaciji dvaju naroda i dviju domovina. Bez želje da se ravnam prema onoj latinskoj izreci si licet parva componere magnis, Shawova se premisa već poodavno smjestila negdje u kutku moje mladenačke duše i postala mi je putokazom i duhovnom vodiljom na mom stvaralačkom i profesionalnom profesorskom putu.